Dobar dan, dragi moji. Evo mene opet u ovo nedjeljno sunčano popodne, van je prekrasan sunčan dan, vjerujem da ste uspjeli pronaći malo vremena pa prošetati. No, međutim, kako ovo vrijeme mene danas nekako podsjeća više na ono vrijeme pred Uskrs, tako mi je palo na pamet i ideja i ona rečenica što je bilo prije kokoš ili jaja, odnosno jaje ili pile. Nakon svega toga i sjetila sam se jednog perioda kad sam duboko razmišljala o tome što se dogodilo sa tim prekrasnim malim jajetom koje je jedanput postalo jedno pile koje se strahovito raspijukalo. Imalo je silnu potrebu vladat kompletno prostorom. Dakle, tražilo je maksimum, pijukalo je iz sveg glasa. I što se onda dogodilo? Dogodila se jedna priča da su deda i baka bili oduševljeni pameću prekrasnog pileta. No, međutim, kad sam ja bila na dnevnom redu kod njih, onda sam imala bezobrazno dijete sa ciničnim odgovorima, koji stalno upada u riječ, koji ti ne da mira, koji stalno želi biti u centru pažnje i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja sam bila onaj generalni krivac. No, međutim, kada je to moje pile još definitivno verbalno ojačalo, onda je krenulo sa pričom: Isuse Kriste, ti radiš u školi, daj molim te lijepo pazi kakav ti je to tvoj rječnik, ovo ono i sve ostale stvari, i zašto ti sad se prema meni ponašaš kao prema nekom malom klincu, jer sam ja još uvijek nekakav mali klinac. Erupcija mog strpljenja bila je na nivou level pro pred eksplozijom vulkana. No, međutim, pitala sam se cijelo vrijeme otkud u svim onim prekrasnim knjigama je pisalo da je period od rođenja do nekog puberteta jedan od slatkih perioda, ja ne znam iz kojeg razloga je to mene zaobišlo. I moje dijete je očito vrlo brzo uletilo u te nekakve čudne, lude godine, pubertetske godine, jer je definitivno krenulo pijukat iz sveg glasa. Riječnik mu je bio definitivno ravan, ko da se druži sa piljaricama na placu, sa kamionđijama i tako dalje. Poklopio je svaki svoj prijedlog i uvijek su me pitali, pa kako to da mu nisi dorasla, kako da mu dorasnem kad je glavu više od mene, uvijek je bio u prednosti, ja nisam uspjela nikako stići to njegovo da ja budem u nekakvim prednostima. I uvijek je imao onu rečenicu: ajde pokušaj preći maminu granicu, uvijek se trudio zaobići, preći, i nakon toga je sijavalo 1-0 u njegovim očima, a ja sam bila u hrpi panike. Kućanskim prostorom, ne samo kućanskim nego svim prostorima gdje se pojavio vladao je definitivno, vjerujte mi, ko najbolji odvjetnik u sudnici. Za svaku moju zamolbu da se ode do dućana, da se izvede psa u šetnju, da se bilo što napravi, da se soba pospremi i ostale stvari, bilo je 1001 odgovor, vjerujte mi, na koji definitivno je bilo izrazito teško dati kontra odgovor. Kad sam ga slala da ode do dućana, onda mi je odgovarao rečenicom: zar ti ne pričaš da se mi zdravo hranimo, pa sve ono što je u hladnjaku trenutno mislim da je dovoljno da skuhaš nekakav zdravi ručak. Danas nije moj day off, ja danas psa ne vodim u šetnju, danas je tvoj red. Mama, vani pada kiša, pokisnut će mi ova frizura, jučer sam bio kod frizera, kaj ti se događa, između ostaloga. Dakle, nikako, ali vjerujte mi, nikako nisam uspijevala pretjerano. Savjeti prijateljica svih ostalih s kojima sam razgovarala bili su uvijek udahni duboko, razmisli što mu treba reći, broj do 10. Kojih 10? Na 2 sam već bila pucala ko kokica, definitivno. I onda odjedanput, vjerujte mi, nakon određenog perioda kad smo već bili pred erupcijom da počnu letiti tanjuri po našem stanu, upalile su se meni lampice i rekao: aha, ajmo sad polako, nas dvoje lijepo, divno i krasno sjeti za stol i dogovoriti neka određena pravila, što ponašanja, što pravila u ovoj kući, što svim ostalim stvarima, i definitivno da ipak stanemo malo na loptu i da shvati ko je ovdje kome što, ko je kome roditelj, a ko je kome dijete, i ko je ovdje recimo koka, a ko je ovdje pile.
Pa iz tog razloga i svog vlastitog iskustva kroz koje sam prolazila, na kojem sam definitivno najbolje učila. Ne samo sa svojim djetetom, nego i sa svom djecom s kojima sam se družila, pogotovo tom tim generacijom. Bila sam vam pričala, dakle, na svim tim ljetovanjima, zimovanjima i tako dalje. Imala sam sreću susret se sa 1001 tineđerom koji je imao 1001 mogućnost i dobar razlog da sve što mi pokušava prezentirati, da to bude onako izrazito jako, izrazito pametno. Moja želja je, s obzirom da je Joyful Light centar u kojem ja želim da roditelji budu sretni, a djeca još sretnija s njima, smislila sam i osmislila i razradila 8 prekrasnih radionica koje vam želim ponuditi negdje polovicom mjeseca veljače. Na tim radionicama su neke od tema, dakle, kako prepoznati koji su simptomi da vam je dijete već u nekakvom predpubertetnom, odnosno pubertetnom razdoblju, kako ojačati njihovo samopouzdanje, kako pričati s njima o onim skliskim temama koje su za nas skliske, oni jako imaju potrebu o tome reći. Definitivno kako uspjeti uspostaviti nekakav odnos sa tim generacijom, da oni ipak budu nekako, ne mogu reći pod našom kontrolom, ali da nekako ipak koji pokušamo usmjeriti, da ih ne usmjeravaju toliko frendovi i društvo, jer mislim da to baš nije nekakav najzdraviji put. Dakle, kompletno teme radionica, svih 8 radionica naći ćete na mojoj Facebook stranici. Bit će objavljeno i datum i cijene i sve ostale stvari. Dakle, vi možete odlučiti želite li posjetiti jednu ili dvije ili neke radionice, želite li posjetiti cijeli set radionica, ali mislim da definitivno taj period, teen period je nekako period u kojem dosta svi polako lutamo. Lutala sam, vjerujte mi, ja, dakle, ovo sve što skupa vam ne pričam na pamet i ne želim vam biti neko ko ima rolu iznad glave. Prolazila sam i ja kroz 1001 razlog i teškoću odrastanja u tom tim periodu. Koliko sam uspjela ili nisam uspjela, definitivno sada je uopće bezrazložno pričati. Ja vas otvorenog srca očekujem u Joyful Light centru u Biankinijevoj 17. Nadam se da se vidimo. Kažem, teme ću vam objaviti na Facebooku, pa prema tome procijenite sami da li vam je to potrebno ili ne. Mislim da bi bilo jako dobro da razmislite, ovo nisu samo teme odnosno radionice na koje bi trebali doći roditelji koji imaju tineđere, nego svi oni koji će jednog dana i doći do tih teen perioda. Do tada ostavljam ovaj prekrasni sunčani dan, veliki poljubaz i još veći zagrljaj.